Kao prvi princip animacije, predstavio bih vam spljošti i rastegni. Naša tijela imaju masu, neka su čvrsta, neka su labava, te su tako neka više fleksibilna, a neka manje, ili uopće nisu fleksibilna. To možemo vidjeti na ovim lopticama. Plava je lakša i manje fleksibilna, te se ona pri padu malo rastegne i malo se spljošti, dok je crvena lopta teža i fleksibilnija, te se ona pri padu više rastegne i više spljošti. Kod ovog principa moramo paziti da ne mijenjamo veličinu lika kojeg animiramo, jer se njemu ne mijenja masa, već se samo malo drugačije raspoređuje. Idemo sada skoknuti do drugog principa. Jeste li primijetili nešto čudno ili neprirodno u vezi mog skoka malo prije? To je zato što na prijašnjoj stranici nisam još primijenio drugi princip, a to je iščekivanje. U ovom principu svim važnim likovima i pokretima prethode pokreti i akcije koje ih najavljuju. Bacit ću lopticu u zrak, ali ću ruku prvo malo spustiti, te ću tek onda baciti lopticu. Na lijevoj ruci neću primijeniti princip, a na desnoj hoću. Sada ću skočiti na sljedeći princip. Promatrite kako ću prvo malo kleknuti, čime ću fizički najaviti skok. Treći princip je usporavanje i ubrzavanje. Bez ovog principa radnja kretanja djelovala bi neprirodno. Sada kada možemo pravilno najaviti bacanje loptice, ajmo ih i pravilno baciti. Evo nas na četvrtom principu, a to je prateća i preklapajuća radnja. Kretanje moje kape pripada ovom primjeru. Ona je na mojoj glavi cijelo vrijeme, te se ponaša kao dio cjeline. Peti princip je kretanje u lukovima. Sva živa bića kreću se u lukovima, to jest njihovi dijelovi tijela. A da bi u animaciji bića izgledala živa, a ne kao roboti, koristimo ovaj princip. Primjenjujemo ga kada lik maše rukom, hoda i sl. Šesti princip je pretjerivanje. Stupanj pretjerivanja ovisi o tome koliko želimo naglasiti neku kretnju ili emociju. Naprimjer, ja sam trenutno sretan, ali možda to ne primjećujete odmah. Sada ću primijeniti taj princip te ćete vidjeti razliku. Idemo dalje! Sedmi princip je vještina crtanja. On je bitan u 2D animaciji te se mora paziti da likovi i predmeti izgledaju isto u svim pozama, to jest da su istog volumena. Jer bilo bi čudno kada bi mi iz drugog kuta gledanja nos bio veći ili manji. Kao na primjer sada. Osmi princip je uvjerljivost. Ovaj princip se odnosi na moj izgled, to jest dizajn. Trebam imati svoju karizmu i uvjerljivost te nešto po čemu ću ostati pamćen. Evo nas na devetom principu sukcesivne animacije i animacije od poze do poze. One su ujedinjene u jedan princip, a uglavnom se odnose na tradicionalni princip animiranja. Animacijom osobe u pokretu, crtač radi niz sličica od kojih se svaka nadograđuje na prethodnu. To ću vam demonstrirati na plavoj loptici, na kojoj se primjenjuje sukcesivna animacija, i na crvenoj, na kojoj se primjenjuje animacija od poze do poze. Deseti princip animacije je trajanje i razmak. Nadovezuje se na sukcesivnu animaciju i animaciju od poze do poze. On objašnjava djelovanje većeg broja sličica unutar jednog pokreta. Ako pomak lopte prikažemo s 3 sličice, ona će djelovati brzo. No ako pomak lopte prikažemo s 30 sličica, lopta će djelovati sporo. A njeno kretanje bit će glatko i detaljno. Predzadnji, 11. princip animacije je sekundarna radnja. On nalaže da se neka važna radnja dodatno ojača manjom. Opet ću baciti loptu, no ovaj put obraćajte pažnju na ruku u kojoj ne držim ništa. Ta ruka neće biti opuštena, nego će se malo pomaknuti kako bi se još više naglasilo bacanje lopte. I došli smo do šećera na kraju. 12. princip je organizacija scene ili mizanscena. Ovime animator vodi računa na čemu će biti najveća koncentracija gledateljeve pažnje. Animator može postepeno uvoditi elemente u scenu, ali mora paziti da ju ne preoptereti.